Evropa je tu, jel? Navijači će sigurno sad nestrpljenje očekivati, iako će pripreme početi već u šestom mjesecu, novo Hajduka, drugačijeg Hajduka. Koliko drugačijeg po vama? Sa ovog aspekta. Dakle, znam da je teško prognozirati, ali što pa rekao bih ne puno što drugačije. Je realno? Mislim da bi okosnica momčad ipak trebala ostati. Evo, mogu reći u javnosti, to je u ostalom dogovoreno sa samim igračima. Oni znaju da bismo željeli neke od njih transferirati. Mario Maloću, na primjer, kapetana, on je golmana Blaževića, ali mislim da bi okosnica momčadi trebala ostati, dakle, Sušić, znači, Kuvasi. Znači, negdje dva, tri igrača bi mogla biti na prodaju, jel'a? Pa bit će ih više na prodaju. Govorim o okosnici, o glavnim igračima, da, koji su trenutno na neki način najeksponiraniji. Dobro, koja bi okosnica bila? Sušić, Kuvasi bi trebali ostati. Razgovaramo se i sa Frankom Andrijaševićem, dakle, da bi trebao ostati golman Kalinić, Mijo Caktaš. Uglavnom, većina od ovih igrača koji su sad tu. Dakle. Hoće li se...